Prva staklena šetnica u BiH postavljena na brdo Fortica iznad Mostara, nova je BiH turistička atrakcija. Dužina šetnice je 42 metra, a visina od tla oko 15 metara. Ovo je mjesto s kojeg se pruža najljepši pogled na Mostar. Stoga su današnje sunčano vrijeme iskoristili domaći posjetitelji, ali i gosti iz inozemstva. Prvi put smo tu, preko ovog, nije loš. Kontrola da će biti puno gore, ali super. Predivan dan, par puta sam odgađao da dođem pogledati danas, evo stvarno ovaj predivan dan, imam još gosta iz Indije, pa sam rekao da moramo to ići pogledati. Prelijepo je mjesto, prvi put sam ovdje u Bosni i Hercegovini. Iako je zima, jako je lijepo vrijeme. Ljudi su ljubazni, a priroda prekrasna. Šetnica je izgrađena po svim europskim standardima, pa straha za sigurnost ne bi trebalo biti. Projektovano opterećenje je 300 kg po jednom metru kvadratnom, tako da vrlo je mala šansa da se zaista i desi toliko opterećenje, što znači da šetnica može primiti jako veliki broj ljudi. Nema neke pretjerane opasnosti od bilo čega. Ponuda na brdu Fortica konstantno se proširuje. Posjetitelji ovdje dolaze svakodnevno na kratki bijeg iz grada ili na cjelodnevno uživanje. Ovo je naš grad, naša ljepota. Ne moramo nigdje dalje ići ako nemamo sredstava. Pravi izlazak van grada, sve u gradu ovdje, ljepota prava. Izađe zrak, sunce, sve. I za mene je super ovdje izađe, lijep zrak, priroda, uživancija i to je to. Povećava se i broj smještajnih kapaciteta, a krajnji cilj je obogatiti ponudu i usluge kako bi se gosti zadržali u Mostaru na višednevnom boravku. U proteklih godina je izgrađen i renoviran motel na platovu Podveležja. Naš objekat koji također može primiti određen broj gostiju. I u svakom slučaju ovo je jedna prva, da kažem, lokacija koju ljudi posjete, a onda evo sada i ovaj vjetropark koji je izgrađen i on privlači pažnju turista. Dakle, jednostavno sve što imate se može staviti u funkciju turizma. Čekajući otvaranje granica i dolazak stranih gostiju u turističkoj zajednici nadaju se posjeti BiH građana. I ovo sve što se radi kad je u pitanju sportski turizam je jedan dodatni sadržaj, dodatna turistička ponuda, novi turistički proizvodi u našem kantonu koji će sigurno privući veliki broj na prvom mjestu mladih ljudi. U Skywalk na brdu Fortica nudi se i viseći most, zipline, sportsko penjanje, bicikla ili jednostavno uživanje u prirodnim ljepotama. Ana Buntić, Newsmax Adria, Mostar.